Dobro jutro, dragi moji prvačići. Opet se družimo zajedno. I danas je s vama učiteljica Dijana Kovačević. Nadam se da ste ustali, da ste oprali zubiće, da ste se umili i da ste spremni za rad. Kao i prošli put, napomenut ću vam da pripremite svoje radno mjesto. To uključuje stoj stolicu, udžbenike, sveske i pernicu sa priborom. Spremni? Danas ćemo raditi malo manje, zato što danas vježbamo sve ono što smo juče naučili. Budite spremni. Juče smo učili sabiranje brojeva do 5. Naučili smo kako se zovu brojevi koje sabiramo. To ćemo danas i ponoviti. Prvi broj koji sabiramo zove se prvi sabirak ili prvi pribrojnik. Drugi broj koji sabiramo je drugi sabirak ili drugi pribrojnik. A broj koji dobijemo sabiranjem je zbir ili suma. Pogledajte naše slatke majmunčiće. Na početku ih je bilo 3. Pridružila su se još 2. Sada ih je ukupno 1, 2, 3, 4, 5. Kako ćemo to napisati pomoću cifara i matematičkih znakova? 3 plus 2 jednako je 5. Preći ćemo zajedno na prvi zadatak. Učiteljica će objašnjavati, a vi možete pratiti u svojim udžbenicima. U prvom skupu imamo grožđe. Grozdovi su podijeljeni na dvije strane. Na jednoj strani su 4 grozda, a na drugoj je 1. Ukupno ih je u cijelom skupu 5. Provjerimo da li je to tačno. 1, 2, 3, 4, 5. Pogledajte sada drugi skup. U njemu su jabuke. Podijeljene su na 2 dijela. U jednom dijelu su 3, a u drugom 2. Već je upisano da ih je u skupu ukupno 5. Međutim, ne znam kako da to napišemo pomoću cifara i matematičkih znakova. Nadam se da ćete mi vi pomoći. Da vas čujem. Koji broj ću upisati kao prvi sabirak? Tako je, broj 3. Upisujem broj 3. Koristim znak plus, zato što želim objediniiti i drugi dio skupa. A u drugom dijelu skupa su se sakrile još, tako je, 2 jabuke. 3 plus 2 jednako je 5. Pogledajte gljive. Sa lijeve strane imamo 2 gljive, bravo. A sa desne strane još 3. Ako želimo saznati koliko imamo ukupno gljiva u skupu, koji ćemo matematički znak koristiti? Tako je, znak plus. Provjerimo. 2 plus 3 je ukupno 5. Pogledajte sljedeći zadatak. Imali smo 4 reketa. Dodali smo još 1. Da provjerimo koliko ih imamo ukupno i da li je zadatak tačno riješen. Znači, 1, 2, 3, 4 reketa
kojima se pridružuje još jedan. Piše da ih je ukupno pet. Provjerimo zajedno. 1, 2, 3, 4, 5. Tačno urađeno. Prelazimo sa tenisa na stoni tenis. Sada imamo tri reketa za stoni tenis. Zelene boje i dodajemo jedan reket za stoni tenis crvene boje. Koliko ih imamo ukupno? Da vidimo. Imali smo tri, evo kad već imamo boje, da uzmemo tri zelena reketa. Dodajemo jedan crveni reket. Ukupno ih je četiri, tačno. Preći ćemo na sljedeći zadatak. Da li vi sve sustižete napisati u svoje sveske? Dobro. Neću žuriti da bi i vi mogli završavati svoje zadatke. Nakon sporta vrijeme je da malo odmorimo. Zato su nam tu fotelje, je li tako? Koliko imamo sivih fotelja? Tako je, dvije. U drugom kraju sobe je jedna crvena. Odlično. Dva plus jedan je ukupno tri. Sljedeći zadatak je da pogledate crteže, prepoznate ilustracije, brojeve ilustracija u zadatku, a zatim izračunate zadatak. Da vidimo, prvi primjer nam je riješen, pa ćemo ga objasniti jer je već spojeno. Imamo 1 plus još jedan oblak. Gdje to možemo pronaći? Možemo pronaći na kraju. 1 plus 1. Ukupno su to dva oblaka. Upisujemo rezultat 2. Da vidimo šta je sa kišobranima. Koliko ih je ovdje? Tako je, 2. Na drugoj strani još 1. Idemo pronaći gdje nam u zadatku piše 2 plus 1. Tako je, odmah na početku. Uzet ćemo crvenu bojicu, ja crveni flomaster, i spojiti crteže kišobrana sa zadatkom koji se na njih odnosi. Sad ćemo izračunati. 2 plus 1 je ukupno, tako je, ovo ste već naučili, to smo ranije radili. Ko nema kišobran, ima kabanicu. Da vidimo koliko nam je ovdje kabanica u zadatku. 1, 2, 3 plus još 1. Idemo to prepoznati među ciframa. 3 plus 1. Tu je. Spojimo crtež sa zadatkom. A sad ćemo ga izračunati. 3 i još 1. Pokažimo to i na brojnoj liniji. 3 kabanice i na 3 smo dodali još jednu i došli do zbira 4. Zato što je 3 plus 1 jednako 4. Kada kiša pada i vrijeme je oblačno, uz kabanicu i kišobran potrebne su nam i gumene čizme, je li tako? Na početku su bile 4 gumene čizme i dodali smo još jednu da bude nepar, da nađemo nekog ko nije slagao svoju obuću kako treba, je li tako? Gdje je taj zadatak? Tu je 4 plus
1. Vidjet ćemo koliko je to ukupno. 4 čizme, dodali smo još jednu i dobili da je zbir broj 5. Jeste li vi završili u svojim udžbenicima? Dobro, onda možemo krenuti dalje. Škrip, škrip. Prelazimo na novi zadatak. Ovaj zadatak i vi sami sebi možete napraviti kod kuće. Od komada papira ili kartona napravite pazle ili domine, svejedno što je kome lakše. I onda možete raditi sa svojom braćom ili sestrama ili roditeljima, djedovima, nenama, svejedno je. Matematičke zadatke pomoću tih kartica koje sami sebi napravite. Na jednoj kartici napišete onoliko tačkica ili stavite broj koji želite da vam bude prvi sabirak. Na drugoj kartici nacrtate onoliko tačkica ili stavite broj koji želite da vam bude drugi sabirak. Spojite te dvije kartice i izračunate koji ste zbir dobili. U prvom našem zadatku 2 plus 2 je ukupno 4. Da vidimo sad da pokušate vi sami. Kako bi glasio sljedeći zadatak? Broj tačkice i govori brojeve. Tačno. 1 plus druga kartica. Tako je. 1, ovo smo davno naučili, je ukupno 2. Bravo! Sada na prvoj kartici imamo 2 tačkice, a na drugoj 1. Kada kartice spojimo, zbir će biti broj 3. Odlično! Sada počinjemo od broja 3. 3 su tačkice na prvoj kartici. Dodat ćemo još jednu i kada ih spojimo, dobit ćemo zbir broj 4. Bravo! Jer je 3 plus 1 jednako 4. Na prvoj kartici jedna tačkica. Na drugoj kartici 2 tačkice. Ukupno su, kada ih spojimo, 3 tačkice. Računate prije mene. Polako, čekajte me malo. Na prvoj kartici imamo, tako je, 3 tačkice. Na drugoj još 2. Spojite kartice. Tako je, dobili smo broj 5. Svaka čast. Naše sabiranje je postalo profesionalno sabiranje. Da vidimo sad. Ono što želim je da ostale zadatke koje imate u svojim udžbenicima ili ukoliko neko ima i radnu svesku u radnim sveskama, riješite za domaću zadaću. Učiteljica će vam samo pomoći utoliko koliko ću vam objasniti na koji način te zadatke trebate riješiti. Prvi zadatak koji ćete rješavati za domaću zadaću je zabavan jer ćete skupljati majmunčiće. Izbrojite koliko ih je na prvom mjestu, koliko na drugom i koja je ukupna suma ili zbir. Nastavljate tako što ćete računati matematičke zadatke kako je zadano. Prvo ćete krenuti od 2 sabirka. 1 i još 1 su 2. A zatim će to ići malo komplikovanije. Prijeći ćete sa 2 na 3 sabirka jer vi to sad možete. 1
i jedan su dva. I još jedan su ukupno tri. Bravo! I na kraju najteži nivo, najteža faza za one najborbenije. Jedan i tri su četiri. I kada dodamo još jedan, to je ukupno pet. Ako vam je lakše, možete napraviti mali luk. Spojiti prva dva broja i sitno sebi upisati koliki je zbir prva dva broja. Tom broju onda dodate treći i izračunate da je 2 plus 1 jednako 3. Radite na način koji vam je lakši. Nastavit ćemo vježbom ščitavanja i čitanja riječi i rečenica. Prisjetimo se koje smo jučer slovo naučili. Bravo, vidim da ste pažljivo pratili jučerašnju emisiju. Jučer smo naučili veliko i malo štampano slovo L. Danas ćemo od učenih slova sastaviti riječi i rečenice i vježbati čitanje. Postoje pravila za koja smo se dogovorili da ih trebate poštovati kako bi vaše čitanje bilo što ljepše i da bi mogli razumjeti ono što ste pročitali. Nećemo čitati slovo po slovo, nećemo slovkati, nego ćemo povezivati kraće cjeline u jednoj riječi, slogove ili kraće dijelove riječi i ščitavati. Oni koji mogu odmah pročitati riječ, ne moraju ščitavati, mogu čitati onom brzinom kakvom su oni navikli. Započnimo. Prva rečenica glasi. Čitat ćemo zajedno. Ja čitam ovdje, vi u svojim domovima. Pratite moje čitanje. I nekako gledajte da se uskladite sa brzinom učiteljicinog čitanja. Dogovoreno? Moje. Moje. Ime. Ime. Je. Leila. Koje je moje ime? Tačno. Vidite da ste razumjeli. Moje ime je Leila. Idemo na novu rečenicu. Ja imam lutku. Šta ja imam? Tako je. Ja imam lutku. Uvijek sebi nakon čitanja rečenice postavite neko pitanje vezano za tu rečenicu da biste bili sigurni da ste shvatili ono što ste pročitali. Idemo na treću rečenicu. Moja lutka je lana. Koje ime je moje lutke? Nije Leila, ja sam Leila. Lana, bravo, dobro ste zapamtili. Nastavimo dalje. Da nam se dječaci ne bi bunili zbog ovih silnih lutaka, malo ćemo i njih spomenuti, jel' tako? Moramo, volimo mi njih. Ta, ta i Dino šetaju šumom.
šeta šumom. Tako je. Šumom šetaju tata i Dino. Idemo dalje. Rečenice su sve duže i sadrže sve više riječi, zato što vi sve bolje i bolje čitate. Otkrili su kako raste mladi list. Šta su otkrili? Razmislite. Tako je. Otkrili su kako raste mladi list. Stiglo nam je proljeće. Lišće raste u proljeće, jel' tako? E, sad ćemo se poigrati. I to na način da pronađemo koje slovo nedostaje u određenoj riječi. Riječi koje će biti spomenute su riječi koje smo već ranije čuli prilikom čitanja naših rečenica. Povezujte i budite pažljivi. Da vidimo. L, I, T. Trebalo bi da piše list. Koje slovo nam nedostaje da bismo dobili riječ list? Razmislite, podijelite riječ na slova L, I, S, T i uočite koje od ta četiri slova nedostaje. Neka svako razmišlja o svom rješenju i provjeri da li je mislio tačno. Oni koji su rekli da fali slovo S, bili su u pravu. Oni koji nisu tačno riješili imaju drugu priliku. Imamo i novu riječ. L, U, K, A. Trebalo bi pisati lutka. Koje slovo nedostaje da bi dobili riječ lutka? Raščlani riječ na slova. L, U, T, K, A. Pamti dobro slovo koje si zamislio da nedostaje i otkrićeš da li si tačno razmišljao. Evo ga, nedostajalo je slovo T. Sada imamo riječ lutka. Idemo na treći pokušaj. Djevojčica koja se spominjala u rečenicama zove se Leila. Koje slovo nedostaje da bi dobili njeno ime? Imamo slova L, E, L, A. A ona se zove L, E, J, L, A. Bravo, ovo vam nije bilo teško. Pogodili ste da nedostaje slovo J. I ja sam zbog toga veoma sretna. Nastavit ćemo sa još jednom vježbicom. Dobit ćete pomiješana slova. Od tih slova koje ćemo pomiješati, zadatak je da napravite i složite jednu riječ. To će biti riječ koja je već bila spominjana u rečenicama koje smo čitali. Pogledajte koja slova su nam se pomiješala. Evo ga. O, D, I, N. Trebamo dobiti neku riječ koju smo već spominjali u rečenicama. Pažljivo posmatrajte. U ovim slovima koja su se pomiješala krije se i jedno veliko slovo. Šta nam to znači? Pošto nije rečenica, nego je samo riječ, znači da se radi o nečijem
imenu, jer imena ljudi pišemo velikim početnim slovom. Znači da će prvo slovo u riječi koju tražimo biti slovo D i odnosit će se na nečije ime. Bravo, ovo vam nije bilo teško da pogodite. Radi se o našem Dini. Dobili smo riječ Dino. Dino koji je šetao sa tatom kroz šumu. Da vidimo dalje. Sada imamo ponuđena slova A, T, T, A. Malo ću vam pomoći. S kim je Dino šetao šumom? Sad već znate, jel' tako? Šetao je sa T, A, T, A. Sa tatom, jel' tako? Provjerit ćemo da li je odgovor tačan. Odgovor jest tačan. To ste jako dobro povezali. Sada pažljivo posmatrajte koja slova su se pomiješala u idućoj riječi. Sad sami uočite. Šta nam znači ovo veliko slovo L među pomiješanim slovima? Znači da opet sastavljamo nečije ime i da će to biti prvo slovo u riječi. Započet ćemo onda sa L i razmisliti ko nam se još u rečenicama spominjao. Lejla, tako je. Lejla koja ima svoju lutku. L, E, J, L, pa se vraćamo na A. Provjerimo da li smo to tačno sastavili. Naravno da jesmo. I ostala nam je još jedna riječ koja je izgubila redoslijed slova. A naš zadatak je da je pokušamo sastaviti. Ova riječ se odnosi na nešto što se u rečenici događalo. Imamo ponuđena slova R, S, A, E, T. Pošto je ovo težak zadatak, još malo ću vam pomoći. Šta radi list u rečenici? Sad vam je puno lakše, jel' tako? List u rečenici R, A, S, T, E. List u rečenici raste. Završili smo jedan jako komplikovan zadatak. Možete ga nastaviti raditi i vi sami kod kuće, ali tako što ćete pomiješati slova od onih slova koje smo mi učili. Nemojte ubacivati nova slova da ne bi sebi još dodatno otežavali zadatak. Nastavljamo sa mojom okolinom. Prisjetimo se onoga što smo jučer spominjali. Jučer smo radili dan i dijelove dana. Neka moja ruka bude sunce. Vi mi po kretanju sunca govorite o kojem dijelu dana je riječ. Sunce je izašlo. Jutro. Pomjera se prema sredini dana. Prije podne. Tačno je na sredini. Podne. Lagano se kreće prema zalasku. Poslije podne. Sunce zalazi. Veče. Sunce je zašlo. Noć. Danas ćemo povezati dane u jednu skupinu. Ta skupina koju danas radimo zove se sedmica ili tjedan. Zašto kažemo da je skupina? Zato što je okupila u sebe sedam dana. Pogledajte.
Sedmica se i zove tako što u sebi ima okupljenih sedam dana. Još je zovemo i tjedan, hefta ili nedjelja. Ako se susretnete negdje sa nekim drugim nazivom, znajte da se to odnosi na sedmicu. Nama je najlakše da kažemo da je sedmica zato što sedmicu čini sedam dana. Da vidimo koji su to dani. Dani u sedmici su ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota i nedjelja. Ukupno sedam dana. Ponedjeljak je prvi radni dan. On nam je bio juče i juče smo počeli sa radom. Jel' tako? Dani u sedmici se dijele u dvije grupe. Prva grupa su dani kojima idemo u školu ili pratimo ovaj televizijski program dok naši roditelji rade. Da vidimo koji su to dani. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak i petak. Ti dani imaju jedan poseban naziv. To su radni dani, jer se najviše posla obavlja u te dane. Djeca najviše nauče, a roditelji idu na posao i na svojim poslovima obavljaju najviše zadataka. Osim radnih dana, rekli smo da postoji i druga grupa, a to su dani kojima se više družimo sa svojom porodicom, idemo na treninge, čuvamo kućne ljubimce, družimo se sa prijateljima i zovemo ih subota i nedjelja. Jednim imenom to su neradni dani. Često neradne dane zovu i danima vikenda. Ono što bih vam željela poručiti, bez obzira što znam da je to za vas trenutno jako teško, jer ste na jednom mjestu u određenom prostoru koji vam je možda već pomalo i dosadan, ali bitno je da me poslušate i da mi vjerujete. Bitno je da trenutno svoje slobodno vrijeme provodite u što manjim grupama. Sami, sa braćom ili sestrama, sa svojim roditeljima, a ne bi bilo preporučljivo da te grupe širite na više ljudi. Moramo biti strpljivi, moramo biti pametni, moramo izdržati, jel tako? Nakon toga će uslijediti period kada ćemo se moći družiti svi, cijela naša odjeljenja, svi prijatelji, velike grupe ljudi. To će doći, ali prije toga moramo se potruditi da ostanemo zdravi i zaštićeni. Jel dogovoreno? Bravo. E, prije nego što krenemo dalje, ja bih vam odrecitovala jednu pjesmu koju vi već imate u svojim udžbenicima i jako je zgodna da bi mogli ponoviti sve ovo što smo do sad rekli. U toj pjesmici su sadržani svi dani u sedmici, a ona govori o jednoj trešnji. Kaže pjesma ovako. Dok je visila na grani, ovako su joj tekli dani. Ponedjeljak, zeleni se. Utorak, rumeni se. Srijeda, kao krv. Četvrtak, u njoj crv. U petak, puna meda i čvorak je milo gleda. U subotu, divna sva je. U nedjelju, košpica je. Čvorak je obavio svoje, jel' tako? A
ako želite, naučite tu pjesmicu, jer dok znate tu pjesmu, znaćete i dane u sedmici. Danas ćemo još naučiti kako da odredimo koji dan je danas, koji je bio juče, a koji će biti sutra. Vi ćete mi malo pomoći. Danas je utorak, bravo. Juče smo započeli naš rad i to je bio ponedjeljak, bravo. A sutra će nas probuditi sunčana srijeda, odlično. Pogledajte i ove naše kartice. Rekli smo, juče smo započeli sa radom i to je bio ponedjeljak. Ponedjeljku ćemo pridružiti riječ jučer. Danas je utorak. Danas smo bili jako vrijedni. Utorku ćemo pridružiti riječ danas. Sutra nastavljamo sa našim radom. Sutra će biti srijeda. Riječi srijeda pridružit ćemo sutra. Odlično. Sada ćete vi pokušati riješiti sami jedan zadatak. Zamislite da je danas petak. Koji dan će biti sutra? Tako je, subota. A koji dan je bio juče? Nije srijeda. Četvrtak, tako je. Juče je bio četvrtak. To bi bilo to za naše današnje druženje. Jako se veselim što ste bili spremni za rad, što ste bili vrijedni i uredni i što ste svu zadaću od juče na vrijeme uradili. Danas nije bilo puno zadaće zato što smo danas uglavnom vježbali. Vidimo se ponovo sutra, budite mi budni i spremni za rad. Ljubi vas vaša učiteljica Dijana.